Evo jednoga konstatiranja i jedne preporuke. Naime, ovih dana svjedocima smo kako predstavnici muslimanske vlasti u Mostaru i BiH ustrajavaju na tomu kako će, ako se ne promijeni Dejtonski sporazum u dijelu koji govori o izborima, muslimanski narod bojkotirati izbore u Mostaru. Vrlo interesantno, nema što, ali u biti ništa nova, jer navikli smo na obrate u stajalištima muslimanskih vlasti i njihovih predstavnika. Onima koji ih biraju, bilo bi najbolje da ih više ne šalju na potpisivanje ovakvih ili sličnih sporazuma i dogovora. Sad je, svakako, ako dobro razmislimo, posebice jasno zbog čega je muslimanski predsjednik Alija Izetbegović nedavno uputio otvoreno pismo, kako je kazao, građanima Mostara. Naime, on ih je